Pa evo, ja moram reći da je turistička zajednica Sisačko-moslavačke županije ove godine u povodu obilježavanja Dana županije organizirala po 13. puta u kontinuitetu, zapravo 2000. godine, svečanost povodom dodjele nagrada u akciji Volim Hrvatsku. Na ovaj natječaj su se javili i imaju se pravo javiti svi dječji vrtići i osnovne škole se potiče cijele Sisačko-moslavačke županije. Konkretno na ovogodišnji natječaj prijavilo se 23 likovna i 8 literarnih radova. Djeca su svoj posao odradili izvrsno, ocjenjivačka komisija imala je pune ruke posla. Kao i svaki put i kroz ove likovne literarne radove, mislim da su i nama odraslima poslali jednu poruku da bi sami mogli jednostavno kroz te poruke vidjeti što i na koji način o našem okolišu se treba brinuti. A ono što je svaki slučaj za pohvalu, svake godine pa tako i ove, na državnom nivou iz Sisačko-moslavačke županije jedan od kandidiranih natječaja, odnosno prijavljenih kandidata osvoji nagradu. Tako i ove godine iz osnovne škole Viktorovac, koja je prva na županijskoj razini, osvojila je nagradu na državnoj razini, čija će se svečanost dogoditi 19. lipnja u Zagrebu. Koje mjesto u ovom trenutku još uvijek ne znamo, Hrvatska turistička zajednica nam to malo drži u tajnosti, ali možemo sa sigurnošću reći da imamo i jednog dobitnika na državnom nivou. Sam zaista vrlo, vrlo zadovoljan i veseli me što kroz ovakav oblik prepoznavanja naše županije su upravo uključena ova djeca vrtićkog uzrasta i djeca iz osnovnih škola. Njihovi radovi zaista pokazuju kako oni vide, kako oni doživljavaju svoj zavičaj, svoju okolinu. Kao što je i Ivor rekao, upravo od tih malih, ja mislim da mi veliki možemo u stvari puno, puno toga naučiti, možemo sebe korigirati da bi ovaj naš zavičaj, da budem tako lokalno opredeljen, bio što ljepši.